Djevojčica Sara Švigač ima 7 godina i ide u prvi razred osnovne škole. Jako voli djecu. Njezin san je da kada odraste bude teta u vrtiću. Dječja televizija joj je ispunila želju. Sara je dobila priliku upoznati Dijanu Vatavuk, tetu u dječjem vrtiću Zapruđe i saznati sve o ovom plemenitom zanimanju. Možete li mi opisati vaše zanimanje? Da, naravno da mogu. Moje zanimanje je briga i skrb za djecu kada nisu sa svojim roditeljima i napraviti im što ugodniju okolinu u prostoru u kojem borave, znači da što više sliči na njihov dom, pružiti im puno ljubavi, brige, nježnosti, zadovoljavati njihove potrebe. Uglavnom, to je jedan od najljepših poslova na svijetu za mene. Sa koliko godina ste se odlučili za taj posao? Pa kao svako malo dijete mijenjala sam mišljenje o svom budućem poslu, ali sam se uglavnom uvijek igrala učiteljice ili tete u vrtiću i kako sam odrastala, shvatila sam da mi je to u biti želja i da će me to najviše ispunjavati u životu i da ću se u tome najviše pronalaziti. Da bi teta u vrtiću dobro obavljala svoj posao, mora voljeti djecu. Osim ljubavi prema djeci, potrebno je još mnogo toga. Koje vrline mora imati teta u vrtiću? Dobra teta, pa prije svega mora imati ljubav prema djeci, toplinu, nježnost, mora biti jako strpljiva i voljeti djecu i voljeti svoj posao koji obavlja. Koji vam je najteži dio vašeg posla? Najteži dio posla je kada mi je bilo koje dijete tužno iz bilo kojeg razloga. Koje škole bi trebala završiti da bi poslala teta u vrtiću? Nakon srednje škole moraš upisati učiteljsku akademiju, smjer predškolski odgoj. Kako izgleda neki dan na vašem poslu? Teta mora doći prije djece u vrtići, pripremiti im sobu. Onda dolaze djeca, malo se poigramo, zagrlimo, nakon čega slijedi doručak. Svaki dan moramo izaći malo na zrak. Mi izlazimo na svoje dvorište gdje imamo spravice na kojima se igramo, pjevamo, družimo. Nakon čega se vraćamo ponovno u prostorije vrtića. Umijemo se, operemo ručice, slijedi ručak, ručamo, zatim se malo odmorimo, nakon odmora slijedi užina i nakon užine postepeno djeca odlaze doma, kako dolaze njihovi roditelji. Sigurno se pitate kako tete u vrtiću uspiju umiriti djecu koja plaču. Imaju li možda neke posebne tehnike? Kako umirujete djecu koja plaču? U biti sva su djeca različita i sva različito reagiraju, ali sigurna sam da najbolji način za utješiti dijete je zagrljaj. Sada kada smo otkrili da zagrljajem možemo učiniti puno, otkriti ćemo kako je to kad si stalno okružen djecom. Kako se to s djecom družiti svaki dan? Lijepo, prekrasno. Svaki dan su novi izazovi. Dijete te uvijek iznenadi, izvuče iz tebe ono najbolje. Iako zna biti jako naporno i jako bučno. Imate li neku smiješnu situaciju koja vam se dogodila na poslu? Naravno, svaki dan imam nekakve smiješne situacije jer su djeca jednostavno takva, nepredvidljiva. Tako jedan dan igraju se dvogodišnjaci i jedan pokušava drugog udariti. Ali u tom trenutku ja se okrećem i vidim ga, a on umjesto tog udarca ima dagi, dagi. Možete li dati neki savjet djeci koja žele postati teta u vrtiću? Svi koji žele raditi ovaj posao moraju se pripremiti na to da moraju davati jako puno ljubavi, ali za uzvrat će svaki dan dobivati dječji osmijeh i njihovu ljubav. Sara je tog dana zajedno sa Dijanom čuvala i pazila mališane u dječjem vrtiću Zapruđe.
Brzo su se sprijateljile i zajedno uživale u najljepšem društvu. Sara je od ovog trenutka bila još sigurnija da je ovo njezin posao i snova, te da je dječji osmijeh zaista neprocjenjiv. Želite li vi biti teta vrtića kao ja?